Molim vas da u tišini napustite galeriju. Utvrđujem da je sa 80 glasova za i 34 protiv prihvaćen Zakon o radu. Naravno, znali smo u tom trenutku da će ZOR biti izglasan, ali smo htjeli nekako javnosti pokazati da se ipak neko bori protiv njega. Početkom kolovoza na snagu je stupio novi, fleksibilniji Zakon o radu. Ministar rada pravdao ga je baš smanjenjem nezaposlenosti. U prvom redu zakon mora ići za time da se riješe posljedice gospodarske krize, visoka stopa nezaposlenosti, niska stopa zaposlenosti u Hrvatskoj, gubitak poslova i radnih mjesta. Najspornije točke novog Zakona o radu su one koje potiču takozvane atipične oblike rada, odnosno one koje fleksibiliziraju radno vrijeme. Taj dulji prekovremeni rad ne bi trebao utjecati na veće ili manje zapošljavanje. Ono što bi trebalo utjecati su upravo ti niži troškovi rada, koji bi trebali dovesti do toga da bi poslodavac kroz taj nejednaki raspored na određeni način smanjio svoje troškove rada i time bi onda otvorio prostor za druge radnike da ih zapošljava, jer onda ne bi morao plaćati radnike prekovremeno. Nema nikakvih podataka o tome da fleksibilizacija radnog zakonodavstva smanjuje nezaposlenost. Mogućnosti da poslodavac ugovara ili dogovara radno vrijeme tijekom tjedna koje će biti dulje od onoga koje je bilo po prethodnom zakonu, automatski znači povećanje nezaposlenosti, zato što će po prirodi stvari poduzetnik sada koristiti više pojedinca, na neki način on će moći biti ucijenjen da mora raditi više za istu plaću, a to znači manje korištenje burze, odnosno manja fleksibilnost ili manja mobilnost radne snage na relaciji burza, poduzetništvo, odnosno korporativni sektor. Naplata parkirališta 3 godine. 9 godina u Selku. Onda sam radio i na Petrokemiji, ali tu sam bio vanjski izvođač Đuro Đaković. Onda sam radio kao konobar u Kafe Bar Tomislav, onda sam radio Mibra video deo štamparija ta godinu i 2 mjeseca. I ovo drugo vam sve imam po 2, 3, 5 mjeseci gdje je kako bilo posla, to vas ljudi prijave dok ima posla. Kad nema, onda ideš kuću. Igorovo iskustvo pokazuje da je i dosadašnji ZOR u praksi bio itekako fleksibilan, nažalost na štetu radnika. Danas naša unučica slavi svoj prvi rođendan i mi nismo u mogućnosti tamo otići. Zorica i Nenad Dorić su iz Kutine i oboje su nezaposleni. Nenad je krajem prošle godine zbog zdravstvenog stanja bio prisiljen pristati na sporazumni otkaz. Zorica ima 48 godina. Trenutačno nemaju primanja. Ona je inače po struci stručni poljoprivredni tehničar, znači stručnjak u poljoprivredi, koja nije nikad imala šansa raditi u svojoj struci, pa je ovo zaštitarsku, kako se to kaže, licencu, to smo mi samo inicijativno preko oglasa, tražili su zaštitare, pa smo mi to platili, uložili smo, investirali smo gotovo 1000 eura u to školovanje da postane zaštitar, pa da bar nešto rade. Ipak to se nije pokazalo isplativim kako su se nadali. Firma u kojoj sam ja radila mi je ponudila u početku i pola prijevoza i bolju satnicu, međutim, vjerojatno i njima nije baš išlo sjajno. Ukinuli su nam prevoz, spala sam na 2400 kuna pod ovim, kažem, blokadama koje sad sve idu na moju plaću. Naravno, kao i većina hrvatskih građana, Orići su do svog životnog prostora došli uz pomoć kredita. Kad su ostali bez redovitih primanja, kredit je postao omča koja se ne prestaje stezati. Ja neću plakat kad dođe, neću tražiti Živi zid da mi brani moju kuću, ne treba je niko brani, nije mi niko ni kupio, ja sam i sam moja supruga, ja smo je zajedno kupili i ako ćemo i nekom pokloniti, neki nosi. Mi ćemo izaći van. Negdje ćemo se smjestiti. Ja onako neću dugo. Na dijetu ne smije ići kao dijabetičar, kretati se ne može zbog kuka, znači fizijatrica mu je odredila, dijagnosticirano mu je da mu je jedna noga kraće centimetar od rođenja najvjerojatnije. To nije niko znao. Da je to glavni uzrok zašto je počela. 52 godine. 52 godine, imam 33 godine staža, 30 godina nisam nikada bolovan išao. Pero, dođi vamo. Dođi Pero, dođi. Nenad se naime nalazi u vakumu.
Izgubio je posao zbog teškog zdravstvenog stanja. Ono je preteško da bi pronašao i radio drugi posao, a prema liječničkoj komisiji nedovoljno teško da bi otišao u invalidsku mirovinu. Sin je počeo studirati elektrotehniku u Rijeci. Godinu dana je svoje odradio. Prvu akademsku godinu. Završio prvu akademsku godinu i onda je... Dalje nije nastavio. Nije mogao nastaviti zbog nas. Osoba poput Orića je sve više, a ZOR dodatno otežava pronalaženje stalnog posla. Već spomenuta preraspodjela radnog vremena dozvoljava poslodavcima da dodatno opterete postojećeg radnika bez da mu plate prekovremene ili da angažiraju nekoga sa burze rada. A tu je i činjenica da ugovori na neodređeno vrijeme postaju sve nedostižniji. Što se tiče ugovora o radu, temeljni oblik radnog odnosa je prije bio ugovor na neodređeno, iako u praksi to nije tako izgledalo, ali sada se i legalizira zapravo to do sad nelegalno djelovanje poslodavaca, odnosno ugovor na određeno će se moći zauvijek produžavati i radnik nikad neće morati dobiti ugovor na neodređeno. Zdenko Lončarić osnovao je udrugu nezaposlenih u Kutini. Pitali smo ga hoće li im novi ZOR olakšati pronalazak posla. Na ovakav način ne. Nek se oni pobrinu na jedan drugi način, ljudi hoće raditi. Mi u Kutini imamo 2300 negdje otprilike nezaposlenih i mene svaki dan vuku za rukav jer ima kakvog posla. Na koji način ovaj novi zakon o radu pridonosi smanjenju nezaposlenosti? A to je nešto što nas cijelo vrijeme uvjerava. Prije svega, to nije osnovni cilj zakona da smanjuje nezaposlenost, to je isto jedna teza koja se u javnosti kao takva nametnula. Ne zaboravimo tko ju je nametnuo javnosti. Ciljevi ovog zakona su očuvati postojeća radna mjesta, otvoriti nova radna mjesta, potaknuti zapošljavanje i omogućiti brzu prilagodbu tržištu rada. Reforma radnog zakonodavstva je prva i osnovna koju su sve države provele kad su se našle u krizi. Zašto? Prije svega da bi kroz reformu radnog zakonodavstva dale određeni pozitivni, ajmo reći, naznaku investitorima da je radno zakonodavstvo dovoljno fleksibilno da oni mogu ovdje ulagati. Zanimljivo, Europska komisija je početkom godine objavila studiju pod imenom Pregled zaposlenosti i socijalnih kretanja u Europi 2013. Ona potpuno demantira Ministarstvo rada. Riječ je o studiji koju Europska komisija objavljuje po treći put za redom, odnosi se na 2013. godinu i to je studija koju radi Europska zaklada za unapređenje životnih i radnih uvjeta i Eurostat. A ona je pokazala, dakle studija je dosta obimna, ali ukratko rečeno, dakle jedna od loših posljedica fleksibilizacije radnog zakonodavstva upravo ide u smjeru da fleksibilni oblici rada zapravo vode u masovno siromaštvo i u povećanje društvene nejednakosti. Idemo amerikanizacija, zapravo gdje svi u Americi da bi mogli preživjeti, oni rade po 2-3 posla. Prema riječima pomoćnice ministra rada, fleksibilizacija po novom ZOR-u također bi trebala privući investitore. Međutim, ekonomist Drago Jakovčević tvrdi da to nije točno. Mi smo u jednom začaranom krugu opadajuće spirale gospodarske aktivnosti, a to znači produbljivanje krize, sve veći proračunski deficit i sve veći broj nezaposlenih. Opisujući veliku ekonomsku krizu u Americi 30-ih, ekonomist Irvin Fisher ocrtao je gospodarsko stanje u kojem se upravo sad Hrvatska nalazi. To je visoka zaduženost u kombinaciji s padom cijena. Nakon više desetljeća inflacije, početkom ove godine je zbog drastičnog pada potražnje došlo i do pada cijena u Hrvatskoj. S jedne strane, vjerovnici idu oštro na dužnike, ne odobravaju im nove kredite, a na postojeće idu oštro mjerama prisilne naplate. Dug postaje skup, u isto vrijeme zbog smanjenja efektivne potražnje dolazi do pada cijena. Pad cijena po definiciji, kad je pad cijena iz razdoblja u razdoblje kontinuiran, radi se o deflaciji ili negativnoj inflaciji, a ona porazno djeluje na poduzetničku ambiciju. Usprkos uvjeravanjima vlade, očito je dakle da takva situacija nipošto ne ohrabruje investitore. Prema svemu pokazanom, fleksibilizacija radnog zakonodavstva sigurno vodi daljnjem osiromašenju, pa prema logici Fisherove spirale, umjesto oporavka, nastavljamo tonuti. Ono što smo mi izgubili kao blokirani, ajmo reći mi smo upali u skupinu blokirani, to se ne može platiti novcima, to nije ni ova kuća, to nisu novci, to nisu auti, to ne. Mi smo izgubili prijatelje. Znači, kad čovjek nema, prijatelji ga izbjegavaju.
Mi smo izgubili društveni život. Mi ne znamo šta je kino, šta je kazalište, ne znamo ništa. Svega se boje. Gori smo nego ovi što su ebolu dobili. O njima ne smiju pričati, a nama neće. Jedan čovjek moj ovisi od 100 kuna. Kad mu veliš, jer hoćeš ići raditi u vinograd za 100 kuna, njih se javi 50 od jedan puta. A onda, šta da velim, kako žive? Nikak. Osim pjevanja Internacionale na Saborskoj galeriji, u Hrvatskoj ZOR nije izazvao ozbiljnije reakcije. Istovremeno i u Srbiji je izglasan sličan zakon o radu. Tisuće ljudi preplavile su ulice Beograda. Ja sam zabrinut za Hrvatsku najviše zbog budućnosti mladih koji sa završenim visokim školama, sa završenim fakultetima, sa ekspertnim znanjima odlaze u druge ekonomije, u druge zemlje tražeći svoju budućnost, tako da ćemo mi na kraju uistinu postati jedno roblje, jeftina radna snaga za bogataše koji će tu u Hrvatskoj upravljati sa svim resursima. Ono što je cilj ovog zakona je sačuvati radna mjesta, smanjiti broj nezaposlenih, povećati broj nezaposlenih. I samom ministru rada oteo se znakovit lapsus.